Požeška biskupija objavila je i javnosti predstavila tri nove monografije. Riječ je o šematizmu Požeške biskupije te fotomonografijama o katedrali Svete Terezije i svetištu Gospe Voćinske, kojih je autor biskup Anton Škvorčević. Dosta smo se opredijelili za povijesno-kulturnu baštinu, pa smo tiskali s tog područja određeni broj knjiga, baš zato da bismo prvenstveno vjernicima Požeške biskupije posvjedočili kojem krugu oni pripadaju, kojem duhovnom identitetu oni pripadaju. Šematizam Požeške biskupije, koji je tiskan u 25. obljetnici biskupije, donosi temeljit uvid u život Požeške mjesne crkve s njenim stanjem na kraju 2022. godine. Mozaik svega onoga što tvori Požešku biskupiju, ono bilo pastoralno, biskupijsko, koje je živo još uvijek u njima i koje traži da se nastavi novom snagom, baš onako kako je Papa Ivan Pavao II. Poželio u svom apostolskom pismu o osnutku Požeške biskupije, da se evangelizacija nastavi novom snagom. Knjige su predstavili kanonik Stjepan Kožul, ravnateljica Instituta za povijest umjetnosti Katarina Horvat-Levaj i povjesničarka umjetnosti Biserka Rauter-Plančić, jer, kako su istaknuli, fotomonografije o Voćinskom svetištu i o Požeškoj katedrali imaju iznimnu umjetničku vrijednost i pisane su na hrvatskom i engleskom jeziku. To cijelo bogatstvo Požeške katedrale i same arhitekture i barokne opreme, ali i naravno dijela suvremene umjetnosti, znači, daje za jednu širu javnost. Posebno je zapravo ta knjiga je na neki način i rezultat dugogodišnje suradnje Instituta za povijest umjetnosti i Požeške biskupije. I kao nekakvu veliku pohvalu knjige mogli bismo istaknuti možda jedan kuriozitet, da je prva knjiga biskupa Škvorčevića izašla 2022. Nakon toga je izašla naša monografija i ponovno drugo izdanje te knjige, koje je toliko bilo međusobno usaglašeno da zapravo nije bilo ni nekih većih intervencija. Treće izdanje fotomonografije o svetištu Gospe Voćinske prošireno je pak materijalom s proslave 25. obljetnice Požeške biskupije, kada je Voćinska crkva svečano proglašena manjom bazilikom. Gospa Voćinska je zaista posebna jer je riječ o jednoj gotičkoj crkvi koja je pretrpjela velike devastacije i u Drugom svjetskom ratu i u Domovinskom ratu. Ona je znači arhitektonski savršeno rekonstruirana. U pogledu među gotičkim crkvama ona naravno zauzima zasebno mjesto kao kasnogotička crkva, a opet je to bila i prilika za veliku valorizaciju dijela suvremene umjetnosti koja se oplemenila taj prostor. Dakle, ta monografija opet to čini dostupačno svima. Promociju su obogatili članovi zbora Požeške katoličke osnovne škole i Dječjeg katedralnog zbora.